Priprema ledene dvorane Doma sportova za predstojeći turnir u tenisu još je jednom ukazala na nedostatak klizališta u Zagrebu. Hokejaši Mladosti morali su odgoditi utakmicu 26. kola Slo hokej lige protiv vodećeg Maribora. Susret je odgođen za četvrtak 26. siječnja, a u međuvremenu su Mamuti pali na posljednje mjesto s 2 utakmice i 4 boda manje od 6. plasirane Slavije. 11. kolo prvenstva Hrvatske donijelo je 2 različite utakmice. Vodeća Mladost je u Sisku savladala domaću Momčad sa 16:1, a na Velesajmu su Zagreb i Medveščak odigrali pravu poslasticu. U žestokoj i do kraja neizvjesnoj utakmici Veprovi su bili uspješniji u završnici i pobjedom od 6:4 odnijeli sva 3 boda, čime su povećali prednost pred Medvjedima na 4 boda. S izuzetkom susreta protiv Siska, zagrebačkim juniorskim momčadima ostala je još samo jedna utakmica prije doigravanja. Mladostaši su u Sisku s visokih 19:0 došli do prve pobjede u ovoj sezoni. Medveščak je s uvjerljivih 8:1 savladao Zagreb i došao na samo bod zaostatka za Veprovima. Kako stvari stoje, juniori će imati izuzetno zanimljivu borbu za naslov prvaka. Slična situacija s preostalim utakmicama vrijedi i za prvenstvo mlađih juniora. Od 9 dvoboja koji se moraju igrati, u 8 će nastupiti hokejaši Siska. U međuvremenu vodeći Zagreb je s 2 pobjede potvrdio svoju nadmoć u ovoj kategoriji. Protiv Medveščaka Veprovi su slavili sa 6:3, a u drugoj utakmici bili su bolji od Mladosti s vaterpolskih 10:9. Nema promjena u prvenstvu kadeta. Medveščak je odigrao 2 utakmice i obje izgubio. Zagreb je Medvjede savladao sa 6:3, dok su Mamuti sve riješili već u prvoj trećini, ukupno pobijedivši s 4:2. Mladost trenutno vodi s 3 boda prednosti pred Zagrebom, dok je Medveščak i dalje na začelju bez osvojenih bodova. Mlađi kadeti su proteklog tjedna odigrali samo jedan susret. Mladost je s 2:0 porazila Zagreb i time došla do druge pobjede u prvenstvu, čime se približila Veprovima na 3 boda zaostatka. Medveščak je bez izgubljenog boda i dalje uvjerljivo prvi u poretku.